Krapinsko-zagorskoj županiji zabilježeno 5 novo zaraženih osoba. Na zaprešičkom području 12 ozdravljenih. Gradovi i općine sve više osjećaju nedostatak turista. Načelnik Desinića povodom dana općine prokomentirao aktualne projekte. Upoznajte Zaprešić putem virtualne šetnje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti Televizije Zapad. Na današnjoj konferenciji za medije stožera civilne zaštite i župana Krapinsko-zagorske županije u Krapini o trenutnim okolnostima uslijed pošasti COVID-19 izvješteno da je 5 novo zaraženih osoba. Poseban naglasak bio je na situaciji s koronavirusom u specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Stubičke Toplice. Nakon što su prije dva dana bile dvije zaražene osobe više, a jučer još tri, danas ih je otkriveno petero. Na konferenciji se govorilo o koronavirusu za koji je utvrđeno da je 2. travnja ušao u specijalnu bolnicu za medicinsku rehabilitaciju Stubičke Toplice, a ona je bez obzira na to počela s otpuštanjem pacijenata. Bolničko osoblje čini 181 zaposleni. Od 13 doktora, 2 puta po 4 su napravljene smjene koji rade, 2 su nam na bolovanju i 1 doktorica nam je nažalost pozitivna. Od 51 sestre, 5 ih je COVID pozitivno, u samoizolaciji ih je još 15-ak, ostale su na poslu, isto u smjenama 6+6, i na čekanju naravno doma. I fizioterapeut imamo 2 COVID pozitivna i 10-ak još u samoizolaciji. Posebna će točka dnevnog reda biti na samoj redovnoj sjednici upravnog vijeća u četvrtak u 13 sati, kad će se govoriti o protokolima koji su vladali unutar bolnice. U petak će iz mog ureda doći službeno priopćenje vezano za ono što se dogodilo u Stubičkim Toplicama. Ono što bih htio reći da me veseli što se epidemiološka situacija na području Krapinsko-zagorske županije popravlja, da smo mi sada na nekakvih 10% zaraženih u odnosu na broj testiranih, što je odličan rezultat za nas. U županiji su ukupno uzeta 1262 uzorka, a od njih pozitivnih bio je 131. Na konferenciji za novinare stožera civilne zaštite grada Zaprešića, načelnik stožera Damir Benčević, gradonačelnik Željko Turk i zamjenik gradonačelnika Alan Labus prošli su mjere ponovnog pokretanja aktivnosti koje će se odvijati u 3 faze. Tako valja izdvojiti kako bi prijevoz ZET-a na zaprešićkom području trebao krenuti od 11. svibnja. Prema informacijama stožera grada Zaprešića, na zaprešićkom području ukupno je 30 građana bilo zaraženo koronavirusom, od čega je njih 12 današnjim danom izlječeno. Mi smo sve skupa na području grada Zaprešića i rubnih općina imali 30 zaraženih COVID-19, odnosno koronom, ali imamo ih izliječenih 12, tako da je stanje na današnji dan 18 još ljudi koji su u fazi izlječenja. Jedna od mjera koje kreće od 27.4. je omogućavanje rada svim trgovinama. Od 27. travnja omogućuje se rad svim poslovnim subjektima koji obavljaju djelatnost trgovine, osim onih koji posluju unutar trgovačkih centara. Uvode se javne gradske i prigradske prijevozne linije, no međužupanijske prijevozne linije uvode se tek od 11. svibnja. Dakle, 27. travnja neće početi voziti ZET prema Zagrebu i kroz Zaprešić, nego će to biti po ovim mjerama 11. svibnja. Dakle, 27. još ZET ne kreće u relaciju Zaprešić i prema Zagrebu. Također, 11. svibnja otvorit će se vrtići škole samo za učenike razredne nastave. Od 11. svibnja možemo očekivati da učenici razredne nastave krenu u frontalnu nastavu u naše obrazovne ustanove, kao u cijeloj Republici Hrvatskoj. To je ad 1. A 2, od istog tog datuma moći će polaznici vrtića krenuti i otpočeti sa odgojnim radom, kako je to uobičajeno u našim, dakle, odgojno-obrazovnim ustanovama. No ono što sigurno znademo u ovom trenutku, da će ostali učenici završiti svoje obrazovanje u ovoj nastavnoj godini u online varijanti, kako su proteklih mjesec i pol dana i slušali.
Sve tri faze pretpostavljaju daljnju primjenu i strogo pridržavanje zaštitnih mjera za građane. Kulturno središte Krapinsko-zagorske županije ima poteškoća uslijed krize nastale koronavirusom. Naime, iako grad Klanjec ne bilježi slučajeve zaraze, nedostatak turista stvara im tegobe. Osjetno se manje puni gradski proračun grada Klanjca zbog nedostatka turista i prigušene ugostiteljske djelatnosti. Evo, moram reći da budući da jesmo grad kulture, tradicije, da puno toga polažemo na kulturu, da smo dosta toga ili sve do sada odgodili. Znači i galerija je zatvorena za posjetioce i naš kulturni centar je također neorganizirao, imali smo u planu i izložbe i koncerte i GFUK u krajnjem slučaju koje je trebalo biti, a međutim to je do sada odgođeno. Puno kultnih i tradicionalnih događaja otkazano je ili su pak odgođeni za bolja vremena. GFUK predviđa tam 10. mjeseca koliko će se stanje popraviti. Biće uskoro i dan grada, neće biti proslave dana grada, da su sve na neki način pa ja bih rekao i uštede za proračun, ali mene je žao što to neće moći se biti određati, međutim takve su situacija na koje mi ne možemo utjecati i moramo se toga pridržavati. To nam svakom slučaju kad se tiče turističke ponude puno odmoglo, znači nema posjetioca, nema tetka, takse turističke, nema ničega. Znači to se sve skupa, u krajnjoj liniji će se to sve skupa odraziti na naš proračun. Ukoliko se ostvari vladin plan popuštanja mjera, sigurni smo da će Hrvati, pa tako i Klanjčani, lakše disati i napokon otići na kavu. Nažalost, zbog epidemije koronavirusa, općina Desinić nije mogla proslaviti svoj dan. To je za televiziju Zapad komentirao načelnik Zvonko Škreblin, koji je pritom naveo što sve općina radi za svoje građane, ali i posjetitelje. Ova mala općina, kako je načelnik opisuje, ulaže jako puno. Jučer je bio dan općine Desinić, ali zbog izvanrednih mjera koje su nastupile zbog epidemije koronavirusa, proslava nije održana. Nama je malo tužno i da ne velim žalosno, ali eto, prebrodit ćemo i ovu krizu. Načelnik se osvrnuo na prošlu plodonosnu godinu i dosad najveći proračun od 12,5 milijuna kuna. Iskoristio je priliku da ukaže na privođenje kraju turističkih radova na rodnoj kući poznatog hrvatskog skladatelja, glumca i redatelja Đure Prejica, u koje je investirano više od 5 milijuna kuna. Da nije bilo tog virusa, korone, i već bi bilo otvorenje danas sigurno, odnosno u subotu, ali je taj nesretni virus onemogućio da multimedija do kraja napravi svoje, što nije sada ni nikakva žurba. Građevinski radovi svi su gotovi. U posljednje vrijeme općina Desinić mnogo uložila u komunalnu infrastrukturu. Preko 2,5 milijuna kuna, znači preko 2 km asfaltirali smo ceste, onda smo dva velika klizišta sanirali. Škreblin je ponosan i na to što ovako mala općina za novorođenu djecu izdvaja preko 1,5 milijuna. A veseli ga i početak najvećeg projekta, izgradnje kanalizacije o kojoj su ugovor potpisali Zagorski vodovod i Hrvatske vode. Kako je turistička industrija u zastoju, njezini djelatnici pokušavaju dopreti do publike novim načinima. To su svoje mjesto našle društvene mreže. Tako turistička zajednica grada Zaprešića prvi puta organizira virtualnu šetnju svojim krajem i to ovaj vikend. U skladu s epidemiološkom situacijom i zaštitnim mjerama koje izdaje Nacionalni stožer civilne zaštite, turistička zajednica grada Zaprešića odlučila je približiti svoj sadržaj svima zainteresiranima elektroničkim putem. Obzirom da ne možemo pozvati naše goste da uživaju u pravim šetnjama novim dvorima, odlučili smo napraviti jednu virtualnu šetnju koja će se emitirati uživo, odnosno live, upravo ovdje s posjeda Bana Josipa Jelačića. U predivnim zaprešićkim prizorima moći ćete uživati u nedjelju od 15.30 sati na profilu Turističke zajednice grada Zaprešića na Facebooku. Evo što ćete sve moći vidjeti.
Naša već dobro poznata seljanka Marica, koju smo upoznali za vrijeme prošlogodišnjih dana Jelačića, provešće sve naše zainteresirane virtualne goste ovaj put kroz posjet bana Josipa Jelačića. Od početka aleje ući ćemo kratko u Vršilnicu, zaviriti malo u naš turističko-informativni centar i u sjajni muzej Matije Skurjenija, nastaviti uz dvorac i kapelicu i onda završiti naravno kod grobnice obitelji Jelačić. Kako je zbog epidemije koronavirusa turistička industrija stala i nema turističkih doživljaja, djelatnici ovog sektora obogaćuju komunikaciju s publikom i pripremaju je na povratak u jednu novu svakodnevicu. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sljedeći ponedjeljak u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.